Dobrovoljna, neprofitna i humanitarna služba javnog karaktera na našem području djeluje od 2005. i od tada bilježi veliki napredak. Kad gledate da smo počeli sa jednim čovjekom, znači naš prvi pročelnik je bio Zoran Teljević, kako je sve to skupa krenulo, da sad imamo nekih 35 članova, da imamo tri obavještene točke, znači Neretva, Mljet i Konavle, da stvarno pokrivamo ovo područje, kako bi se reklo, jedan kroz jedan. Naglasak koji se ističe u radu ove humanitarne organizacije je volonterski rad, koji nažalost začuđuje mnoge. Nama je praktički zadaća spašavanja ljudskih života na nepristupačnim područjima, tamo gdje ostale službe ne mogu doći. Tijekom 10 godina rada zabilježeno je oko 300 intervencija, a svaka godina je drugačija. Nekad ima više, nekad manje, sve ovisi o vremenskim prilikama i nepogodama. Hrvatska gorska služba spašavanja je specijalizirana organizacija koja uzima najbolje članove iz planinarskih udruga, speologije i penjena, a ako se pokaže interes, postoje tečajevi kojima se tijekom 2 godine obučavaju polaznici. Ono čega uvijek nedostaje su financijska sredstva. Financiramo se iz lokalne jedinice lokalne samouprave, znači gradova, županija i općina, i koliko imamo para, toliko se možemo raširiti. Zaposlenih u ovoj organizaciji nema, a ljudstvo, oprema, obuka kao i odlasci na tečajeve zahtijevaju velike izdatke. Pa ipak, očuvanje ljudskog života, zdravlja i imovine mnoge je zauvijek vezao uz službu spašavanja. Ja davam svo svoje slobodno vrijeme u ovo i to me čini jako sretnim i onda uvijek trošim vrijeme na ovo. Na nepristupačnim terenima često je potrebna pomoć i najboljeg čovjekovog prijatelja, a potražni psi su u ovom slučaju jako važni, jer mogu zamijeniti čak 50 ljudi na terenu. Ljudi, naime, traže samo okom, a pas i njuhom. Minimalna obuka, osnovna obuka, traje 2 godine, najmanje, kada pas može položiti 2 licence. Prva je licenca za traganje za živima, druga je licenca koju mi radimo, traganje za mrtvima. Tako da minimalno 2-2,5 godine. U svim akcijama spašavanja uvijek je umanjen nepovoljan učinak nesreće i ozljede, smanjena invalidnost i ubrzano oporavak ozlijeđenima, a u mnogo navrata, često i u dramatičnim okolnostima, izravno je spašen ljudski život. To saznanje najveća je naknada za sav trud gorskih spašavatelja.